U ekskluzivnom intervju za vijesti u 7 Hajač TV-a govorio je haški sudija Fausto Pokar. Ovaj italijanski sudac obavljao je dužnost predsjednika Međunarodnog suda za bivšu Jugoslaviju od 2005. do 2008. godine. Sudac Pokar je sudac Međunarodnog suda od 2000. godine. Pokar je bio u sudskom vijeću kada je izrečena konačna presuda u predmetu Jadranko Prlić i drugi. Ovaj intervju snimljen je tokom sedmice kada je u Sarajevskoj vijećnici otvoren informativni centar Haškog tribunala. To je projekt za koji se sudac Pokar godinama zalagao. Dobrodošli u Sarajevo, dobrodošli na Hajač televiziju. Kako je došlo do odluke da sudnica iz Haga bude smještena ovdje u vijećnicu? It was quite complicated the beginning. Početak je bio dosta kompliciran. Razlog za to jeste to što je ta ideja nastala u trenutku kada sam bio predsjednik Međunarodnog suda za ratne zločine počinjene na području bivše Jugoslavije. To je bilo pred kraj 2008. godine, ali mjesec dana kasnije ja sam napustio svoju poziciju, a moj nasljednik, nije da ga krivim za nešto, imao je neke druge prioritete. Tako da nije odmah započeo realizaciju ove ideje. Ali ideja je i dalje imala podršku, naročito u Sarajevu. Gradske vlasti bile su veoma zainteresirane. Na početku ideja je bila da imamo informativne centre u svim zemljama u regiji, ali najviše podrške za provođenje dobili smo iz BiH i za Sarajeva naročito. Koliko je značajno da se čuva arhivska građa Haškog tribunala, ali da se govori o praksi tribunala i suđenjima? The idea of an information center of this kind. Ideja za ovakav informativni centar nije nastala da bismo omogućili dostupnost informacija istraživačima, onima koji pripremaju doktorate i slično. Te informacije su već dostupne u tribunalu. Zapravo, ako posjetite web stranicu tribunala, možete naći sve dokumente, osim dokumenata koji su zaštićeni, jer se u njima spominje identitet svjedoka. Zato što ti dokumenti moraju biti zaštićeni i nakon što tribunal prestane s djelovanjem, zbog žrtava i zbog svjedoka. Ideja zato bila je da istraživači i studenti imaju pristup dokumentima tribunala sa svojih kompjutera. Moja ideja je bila malo drugačija, korisnija za društvo uopćeno, na neki način. Zamislio sam centar gdje obični ljudi mogu pristupiti informacijama. Na primjer, ako neko želi znati kako se tribunal odnosio prema određenim slučajevima u nekim selima, ako su nešto čuli od porodice i prijatelja, a žele znati više jer imaju poveznicu s tim selom, oni ne bi mogli shvatiti materijale koje ima tribunal. Zato im je potrebno određeno iskustvo. Centar u tom smislu može dati informacije koje su važne običnim ljudima. Važno je da ti ljudi imaju mogućnost dobiti potrebne informacije i shvatiti kako se tačno tribunal odnosio prema činjenicama iz određenog slučaja. To bi moglo pomoći u uspostavljanju povjerenja, izgradnji boljeg društva, što je uvijek bilo problem u zemljama koje su prošle kroz ovakvo teško iskustvo. Mnogi misle kako Haški tribunal nije ispunio svoju zadaću jer nije doveo do pomirenja u regiji. Je li to zadaća tribunala? I know that most would give. Znam da će mnogi reći da to nije bio zadatak tribunala. Ja imam malo drugačiju ideju. Istina je da sud mora biti neovisan, mora biti nepristrasan, mora se voditi činjenicama i ne smije imati predrasude prema osobama, činjenicama i situacijama. Ali tu se ipak zaboravlja nešto. Sud mora provoditi pravdu. Pravda je vrijednost svakog društva, a sud je institucija tog društva. Ovo jest međunarodni sud, međunarodna institucija, ali u određenom smislu funkcionira kao sud jedne zemlje. I kada sud tako funkcionira, onda ne smije zaboraviti na društvo u okviru kojeg funkcionira. Sud mora shvatiti da treba provođenjem pravde doprinijeti uspostavi mira, pomirenja, mora dozvoliti društvu da se razvija u zajedništvu, zajedništvu ljudi koje čine to društvo. Pravda mora doprinijeti uspostavi mira. Ona nije apstraktna, nego mora biti konkretna. I evo za kraj, da li imate neku poruku za građane Bosne i Hercegovine? Well, I don't know whether I have a message to give. Ne znam imam li baš neku poruku za ljude koji su toliko propatili. Mogu samo reći da se nadam da je ovo što sam godinama radio, barem u nekoj mjeri, barem malo, pomoglo ovoj zemlji i njenim ljudima. Ne da zaborave prošlost, nego da je prebole i da ova zemlja i ovo društvo budu uspješni. And be a successful society.